Neka vam je dobar i ovaj još jedan dan kada odlazimo u knjižaru Hoću knjigu, danas u Buzinu. Pa prije nego što započnem razgovor, nekoliko pitanja za vas. Sjećate li se svojih prvih školskih dana ili kako ste stjecali svoje prve prijatelje? Možda su u početku bili neki kojima se niste svidjeli, ali na kraju ste imali svoje društvo. Sjećate li se svog prvog odlaska u Zoološki vrt ili svog prvog putovanja? Kako je sve to povezano, ali i odgovore na ova moja pitanja, zna autorica Maja Šimleša, odnosno junakinja njenih slikovnica, žirafa Suli. Ovo se jako lijepo poklopilo. Ovo ti je, ako ne znaš šta ćeš naučiti, najmlađa Hoću knjigu knjižara, a od svih autora koji će nam gostovati u toj pisac tio reći, ti jedina pišeš za najmlađe. Već sam, sad ćeš mi reći da sam ja najmlađa autorica koju ste intervjuirali, to bi bilo još bolje. Pa, možda i jesi, ali dame se ne pita za godine, pa možemo to samo pretpostaviti. Jesi, evo ga! Ajde, evo, veselit ću se tome, može. Kako to da si odlučila pisati slikovnice, a ne primjerice roman ili neke psihološke priručnike, jer Šimleša je jedan autor koji takve stvari piše, poznato pa, mi je prezime. To definitivno nije moje područje, ali postala sam mama prije 12 godina i zapravo to nije bio moj prvi spisateljski kao poziv, nešto o čemu ja sanjam cijeli život, dogodilo se slučajno. Imala sam dijete koje je obožavalo priče, dosadile su mi pepeljuge, snjeguljice, crven kapice i onda sam izmišljala svoje priče i jedna od njih je bila ta žirafa. Dakle, od ruke u autu koja glumi žirafu do evo preko nekoliko divno oslikanih slikovnica sa krasnim tekstovima iz koje djeca mogu jako puno naučiti. Baš bravo. Jesi se sjećaš svog prvog susreta s knjižarom? Pa ne. Dobro. Ali se sjećam jako puno susreta s knjižarama kad sam bila dijete. Ne znam sad koji je bio prvi, ali sjećam se uvijek toliko oduševljenja, jer ja sam kod dijete od 4-5 godina već čitala i ušla bi i onda bi hvatala, znaš, do najviše police do koje mogu i vadila knjige i gledala i uživala i doma su me uvijek okruživali knjigama jer baš su skužili da je to moja stvar. Dakle, tebi su knjige sudbina? Pa, očito da. Nisam mislila da ću ih pisat. Znala sam da ću biti uvijek strastveni čitač. Ajmo, postala sam i spisateljica. Osjećaj se kao doma onda, Majo. Hvala, oda, evo, jesam. Izvoli, hvala, uživaj, hvala, hvala. Uživaj. Majo, totalno spontano su se knjige našle u tvojim rukama. Reci nam o čemu je riječ. Ovo je Majstor i ja, Elif Šafa, koja stoji na mom noćnom ormariću i samo čeka dan kad ću napokon imati vremena da se uhvatim, nije baš jednostavna. Da. A njezina me oduševila 40 pravila ljubavi, zato ju želim pročitati. Košnica od Camila José Cela, to je ipak moje područje, Španjolac, nešto što je onako mom srcu i mojoj duši jako drago i baš moje, tako da njega moram pročitati, to je slavni Nobelovac. A ovo je knjiga koja je imala najzanimljiviji put. Prešla je dvojicu mojih prijatelja prije mene koji su obojica zadržali moje verzije knjiga i poklonili mi novu jer im se previše svidjela, pa onda je fakat moram pročitati. Apsolutno moraš. A vi, dragi gledatelji, mi smo vam sve omogućili. Dobili ste čak i preporuke za knjige koje valja pročitati od Maje Šimleše. Nema na čemu. Majo, jedno sasvim privatno pitanje sada slijedi. Jesi li spremna? Moram biti. Pa, da. Koje ti najdraže piće kada čitaš knjigu? Kava. Kava da te održava budnom. Ne, to je i kava, isto kao i knjiga, ima neki moment kao da uzimam vrijeme za sebe. I onda si napravim kavicu, imam jedan lijepi mali aparatić, onako mini. Mlijeko toplo s pjenicom i to je kraj mene. Čak i ne moram ni pit, samo da je tu. Znači, kada se u tvome domu čuje zvuk tog aparata za kavu, to je znak svim tvojim ukućanima da te trebaju pustiti na miru jer uzimaš vrijeme za sebe. Točno to. Je li nova knjiga u pripremi? O, da. Slušam. Napravila sam četvrtu Suli avanturi i dovršila sam je baš prije 10 dana i toliko je nekako baš onako izašlo iz mene, spontano, prirodno, opušteno i oduševljena sam. Mi onda imamo ekskluzivu. Da, da, da. Kakva je avantura? Dobro. Suli ide ostvarivati svoj san. Slijedi svoj san, želim, neću vam reći koji san je, da sad ne otkrijem baš previše. Naravno. I dolazi na mjesto zapravo koje sam osmislila kao otok snova gdje svako može biti baš ono što želi. Nije ga briga što drugi govore i može živjeti svoje snove besmetano, onako nesmetano i slobodno. Gdje se vidiš za 5 godina? Oh, sad si me iznenadila. Ajmo reći ovako. Vidim se kako držim promociju u nekoj njemačkoj, francuskoj ili španjolskoj knjižnici ili knjižari i radim s klincima radionica. U španjolskoj i na španjolskom? Apsolutno, i na mom jeziku, da. I ti čitaš Suli? Da. Jo, kako bi to bilo divno, stvarno ti iskreno držim palce, ali pazi, ako Suli ostvaruje svoje snove i ti tako učiš djecu, tebi će se onda ostvariti snovi zahvaljujući Suli.
Majo Sul je doista prekrasna, ne samo kao lik, već kao i slikovnica, i ta tvoja dobra energija je definitivno pretočena u nju. I hvala ti što učiš djecu takvim lijepim porukama i što kroz divne likove mogu naučiti lijepe stvari, ali ti kao osoba si prekrasna doista, baš si topla i širiš pozitivnu energiju, i hvala ti lijepo što si je danas podijelila s nama. Pa da nastavimo onda tu tvoju pozitivnu energiju i vibraciju, zamolit ću te da s nama podijeliš svoj omiljeni citat. Ovaj citat mene prati od srednje škole kad sam prvi put uzela u ruke knjigu Richarda Bacha, Privide. Ali tada sam tek upoznala tog pisca koji mi je jako puno puteva u životu onako otvorio, prikazao. A ovo je ideja s kojom ja živim već više od 25 godina. Svaka moćna ideja je apsolutno fascinantna i apsolutno beskorisna dok ju ne odlučiš upotrijebiti.